Pri tome je važno ustanoviti da se sve to mora moći dešavati u području interoperabilnosti. Takovog prostora u kojemu se bilo koja strana sa svojim tehnološkim mogućnostima može pojaviti kao korisnik onog dijela informacija, odnosno podataka, koja su joj pravom o korištenju i dodijeljena. Ako dobavljač dobiva ugovor od kupca, to ne znači da, znajući osobni identifikacijski broj kupca, može pristupiti svim podacima u sustavu koje ima kupac u svom integralnom informacijskom sustavu, ERP sustavu ili negdje drugdje. On će moći vidjeti jedino i samo ono što je predmet međusobnog sporazuma ili međusobnog ugovora. Međutim, tu svakako interoperabilnost započinje od tehnološkog dijela. Kad govorimo o preduvjetu, o temeljnom preduvjetu interoperabilnosti tehnološkog dijela, onda praktički govorimo o XML-u. Ja ga neću posebno specificirati jer je to predmet kojega slušate na posebnom, dakle, kolegiju. Uz tu tehnološku interoperabilnost koja mora omogućiti da bilo koja transakcija zapisana u XML obliku mora biti vidljiva i kod onoga da kako tko je zapisuje, onoga koje generira, ali i kod onoga tko je dobiva. Dakle, mora postojati taj preduvjet u tehnološkom smislu. Pa kada govorimo o elektroničkim registrima, onda jedan od definicijskih detalja tih elektroničkih registara je naprosto onaj koji se odnosi na tehnološku interoperabilnost. Koji dio procesne interoperabilnosti će biti povezan sa određenom porukom? Naravno da je pri tome semantička interoperabilnost ili značenje, što to znači, što ova transakcija znači. Dakle, značenje. I to značenje se ostvaruje naprosto semantikom poslovnih procesa, odnosno razumijevanjem tih poslovnih procesa u kontekstu sa odgovarajućim poslovnim pravilima koji su iskazani opet u nekom XML obliku, dakako za elektroničko poslovanje. Ta interoperabilnost mora biti i procesna. Procesna interoperabilnost. Što to znači? Pa mi smo imali tamo jednu od ilustracija da želimo izgenerirati otpremnicu kako bismo otpremili proizvode kupcu. Mi smo u jednoj od onih naših modela prikazali da ćemo sklopiti ugovor sa posrednikom, dakle sa prijevoznikom, koji će temeljem otpremnice koje onaj tko šalje robu i naloga za prijevoz, dakle naloga za prijevoz tovarnog lista, prijevozniku dati dokumente sa kojima će on znati što on to preuzima, gdje on to preuzima, kamo to vozi, kome to treba isporučiti. Dakle, mi moramo imati mogućnosti da nam računalni procesi ili računalom podržani procesi to i omogućuju. Ukoliko da kako sudjelujemo procesno u sustavima elektroničkog poslovanja. I uz tu procesnu interoperabilnost, pravna interoperabilnost je jednako tako važna i značajna. Što ona znači? Ona znači da imamo skup zakona i podzakonskih dokumenata koji pravno uređuju poslovanje u elektroničkom ambijentu. Kada ostvarimo i te uvjete interoperabilnosti, tehnološke, semantičke, procesne i pravne, dakako za one skupove standarda identifikacije potpisa isprava, poslovnih transakcija ili logističkog dijela poslovnih transakcija, doći ćemo do preporuka i referentnih modela koje se koriste za ostvarene uvjete standardizacije i dakako odgovarajuće norme. Ono što je izuzetno značajno za nas, da
po definiciji su to sve one norme koje su prihvaćene od strane Europske unije. Europska unija je već prije 7 godina započela graditi jedinstveno europsko elektroničko tržište. Svih 20 zemalja članica, 27 zemalja članica Europske unije, pogotovo srednje i male tvrtke, koje su praktički najproduktivnija snaga ekonomije bilo koje nacije, pa i Europske unije, kao nekakve unije tih nacija, koriste standarde za ostvarivanje interoperabilnosti po elektroničkim dimenzijama i praktički oblikuju to jedinstveno europsko elektroničko tržište. Pa i naše tvrtke i naš obrt, koji se već sada uključuje u međunarodnim nekakovim ekonomskim odnosima, međunarodnim poslovnim odnosima, koristi upravo takove standarde, jer to je preduvjet bez kojega se praktički ne može ostvariti nikakav oblik poslovanja.